Oko Vujnovca vas nešto zanima? Pa evo, mislim, vezano za naš kulturni, čuli smo jučer i u sabornici, ali smo čuli naravno i ranije, da DORH provodi izvide vezano za HEP. Očekujete li šta od tih izvida? Pa vidjeli ste jučer na dijelu kapitulaciju glavne državne odvjetnice. To je žena koja je, kada joj je kolega Bulj uručio majicu Plin za cent svima, ne samo njima, predala značku državnog odvjetništva i stavila je na Mirova prsa. To vam je pokazatelj da ovaj DORH i ovaj saziv DORH-a neće ništa napraviti i da jedinom promjenom vlasti možemo dobiti slobodne institucije koje će procesuirati i Barbarića i Šambića koji je po diskontnoj cijeni dobio stan od Pave Vujnovca, a odlučuje o tome hoće li se od PPD-a kupiti plin ili hoće li se PPD-u prodati plin po 1 cent. Tada će se pokrenuti proces protiv Vujnovca, tada će se pokrenuti proces protiv Marka Milića, glasnogovornika vlade, koji je uhvaćen u SMS porukama gdje namješta zapošljavanja, tada će se pokrenuti proces protiv Krune Katičića, tada će se pokrenuti proces protiv Milorada Pupovca, jer sjetite se, Darki Horvatu su išli s popisima firmi koje trebaju dobiti potpore. O tom više nitko ne govori. Hrvatska javnost pamti 3 dana afere ove vlade, ali doći će to sve na dnevni red kada oslobodimo institucije. A možda će Miro malo više oko ove značke prokomentirati. Ništa ne vjerujem državnom odvjetništvu, ništa ne vjerujem oko izvida. Jučer sam glavnu državnu odvjetnicu, to morate pogledati, pitao sam je o jednom slučaju, dakle ovih muljaža u veleposlanstvima. I kažem, vi ste odbacili, bili kaznenu prijavu na dan kada sam ja Plenkovića pitao o tome. Ne vi, nego DORH, još nije Zlata Hrvoj Šipek bila na čelu DORH-a. I da nije antikorupcijsko vijeće pritiskalo, ne bi se ponovno pokrenula istraga. I istraga traje već više od 24 mjeseca, možda i više. Ja pitam kako je moguće da istraga tako dulje traje. Imate mailove gdje se dogovaraju kako će izigrati pravilnike, namještati ljude mimo propisanih uvjeta na određene poslove. Kaže ona, taj čovjek koji je to prijavio zatrpava nas kaznenim prijavama i mi ne možemo donijeti odluku. Pa kažem ja, ali dobro, imate onaj meritum, ako dobijete novih dokaza možete proširiti za neka nova kaznena djela, možete uključiti neke nove ljude. Dakle, njima je argument to što čovjek im dostavlja nove dokaze u tom slučaju. Dakle, to je ruganje i sa pravdom, ruganje sa hrvatskim institucijama, ali ona kapitulacija, ona slika, ja mislim da je to jedna od najupečatljivijih slika uopće u povijesti Hrvatskog sabora, gdje glavna državna odvjetnica svoju značku, pazite, institucije, daje jednom saborskom zastupniku.